Pa tako ministar unutarnjih poslova u dva mandata SDP-ove vlade, a kad SDP-ova vlada nije na vlasti, onda je predsjednik saborskog odbora za unutarnju politiku, pazite, 20 godina, znači Ostojić na čelu najvažnijih institucija. Ako nije ministar unutarnjih poslova, onda je predsjednik odbora za unutarnju politiku. Možete se misliti koja je njegova moć i kontrola. A on je direktni crtač svastike na Poljudu. On je taj koji je crtao zajedno sa ljudima i naređivao to da bi se diskriminirala Hrvatska država, da bi se diskriminirala Hrvatska nogometna reprezentacija, Hrvatski nogomet, i da bi nas se izbacilo sa europske i svjetske pozornice.